riješi Raduloviću. Peco. I dalje Peco. Ulazi u kazneni prostor. Peco. 1-2. Ipak ići na ovaj način napad za Pecu, ide lopta, Peco hoće li iskontrolisati, hoće, još uvijek je Peco sa loptom, ima mogućnost centra šuta, Peco centrira, evo prilike i je to izjednačenje, nije pogodio je stativu. We'll be right back.
Peco doći do lopte, sada može, 3-1, gotovo je u Vitezu.